pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. Ova lekcija je jako važna za sve vas koji se bavite sa integralima i rešovate zadatke vezane za integrale. Postoji određen broj veoma važnih formula za integraciju koje mi možemo da primenimo kako bismo i integralili, odnosno primenjivali integraciju nad ogromnom količinom zadataka. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tim formulama. Za početak, ovo su prve formule koje bismo želeli da uzmemo u razmatranje. Dakle, integral od 1 kroz x na kvadrat minus a na kvad dx, integral od 1 kroz x na kvadrat plus a na kvad dx i integral kroz, od 1 kroz a na kvadrat minus x na kvadrat dx. Ovaj prvi integral se rješava po formuli 1 kroz 2a logaritam apsolutna vrednost x minus a kroz x plus a i plus konstanta c. Drugi ovaj integral se rešava po formuli 1 kroz a arcus tangens x kroz a plus c. Treći se rješava veoma slično kao ovaj prvi, samo će biti malo različite ove stvari u zagradi a to je razlog zbog toga zato što ovdje u imeniocima imamo to x na kvadrat minus a na kvadrat pa ovdje bukvalno se pravi nešto kao da liči na ova dva dela koji pripadaju razlici kvadrata znači ovo će biti 1 kroz 2 logaritam od apsolutne vrednosti a plus x kroz a minus x i plus konstanta c sad želim da uvedem nove formule koje će biti isto vezane za ova tri integrala, ali tako što ćemo dole da stavljamo koren svim ovima. Znači ovom prvom kad stavimo koren postaće 1 kroz koren iz x na kvad minus a na kvadrat, slično i za ova ostala dva. Sad ovaj četvrti integral se radi po formuli logaritam apsolutna vrednost od x plus koren iz x na minus a na plus c. Ovaj donji integral koji je veoma sličan njemu, ima istu formulu za rješavanje, samo što je ovdje u zagradi plus. Možda da primetite ovdje je plus i ovdje će biti plus, a u prethodnoj formuli je bio minus i ovdje će biti minus. I na kraju imamo ovu posljednju formulu, ona je jednaka njena vrednost, odnosno vrijednost tog integrala je sinus od x kroz a plus c. Dakle, ove formule su veoma važne i pomažu da rešite mnogo lakše veliku količinu zadataka, mada ove formule i ne morate da primenjujete, ali mnogo je lakše kad se ove formule primene, mnogo lakše dođete do rješenja. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav sve najbolje.